Premijerno pogledajte video Medeje za pjesmu Tugo. Tamburaški sastav Satir predstavio novi album pred više od 2000 ljudi. Hrvoje Burazer Pavešković predstavio svoj prvi singl Album od zvuka. Lege imaju spot za pjesmu Jedna tamburaška. Članovi tamburaškog sastava Satir velikim koncertom u svom Davoru proslavili su 30 godina postojanja i rada te predstavili svoj novi album Pjevaj Šokadio. Trudili smo se na tim pjesmama da radimo što bolje, znači sad smo na neki način koliko toliko sazrili, jel?
Hvala Bogu, pa je Croatia Recordsa to prihvatila, pa smo i ubrzali mi taj način da izdamo taj album. Kako smo stavili, znali smo da će biti lijep dan danas, pa smo se odlučili baš na taj, taj dan, pošto su i godišnji odmori, htjeli smo snimiti spot, izdati album, da album bude tu, da ga, kad ga čuju, da ga mogu i ponijeti kući uglavnom. Sadrži 19 pjesama. Autori su pjesama naš Stipa Ciprić, tu je i Neno Zuban, tu je Kata Novosel, tu je Mateja Kopić, tu je naš gitarista Domagoj Kekez. Peti album Satira, Pjevaj Šokadio, snimanje u tonskom studiju Satir pod budnim okom Stipe Ciprića i uz tehničku podršku Marija Brlića. Većinu pjesama napisao je upravo Stipa Ciprić. Ovi tamburaši album su predstavili pred više od 2000 ljudi, a u 30 godina djelovanja postava benda ostala je nepromijenjena. Na video zidu u centru Davora promoviran je i video spot za novu pjesmu Pjevaj Šokadio, po kojoj je album dobio ime. Na albumu imamo dva gosta, ali jedan od njih je Stanko Šarlić iz najboljih hrvatskih tamburaša, s kojim smo uspjeli evo do sada i snimiti taj spot za istoimenu pjesmu albuma Pjevaj Šokadio. U planu je snimiti sa Štefom isto spot, dok je još to sve u biti vruće, tako da se ne ohladi. Kažem, peti album po redu. Potrudili smo se da zaista izreklamiramo, još ako kad nas je Croatia prihvatila u svoju kuću, potrudili smo se da izreklamiramo i da pozovemo što više ljudi da dođu i poslušaju. U zagrljaju noći slušam opet stare slike. Hrvoje Burazer Pavešković mladi je kantautor i multiinstrumentalist iz Šibenika koji je prije nekoliko dana predstavio svoju prvu pjesmu Album od zvuka. Debitanski nastup ovog mladog glazbenika bit će na večerima Dalmatinske šansone Šibenik 2022. 20. kolovoza u večerima novih skladbi. Glazbu i tekst potpisuje sam Hrvoje, a za aranžman je zaslužan Hrvoje Domazet. Album od zvuka iskrena je i proživljena ambientalna balada i mediteranski pop, a ujedno i potpis novog kantautorskog imena na hrvatskoj glazbenoj sceni. Još od prve žarko željene gitare dobivene s 14 godina, glazba je bila sastavni dio mog života. Sudjelovanjem u raznim akustičnim i zborskim sastavima bio sam sretnija i ispunjenija osoba, ali je isto poboljšalo moje vokalno i instrumentalno znanje o glazbi. Epilog cijele priče upravo je moj prvijenac, album od zvuka. Pjesma je nastala u sitnim noćnim satima, ponukana onim zbrkanim mislima prije sna, rekao je Hrvoje Burazer Pavešković. Voli ja bili sad isti, ovaj album od zvuka. Slika za slikom, već je teška ruka, a fali još slika u mom albumu. Albumu od zvuka. U travnju 2021. godine, odmah po potpisivanju ekskluzivnog ugovora s Croatia Recordsom, Legama se dogodio kreativni boom. Gotovo paralelno sa snimanjem prve prave autorske balade, Sobe bez sna, Lege su na tekst Željka Lončarića Žeca, odavno dokazanog majstora kad su u pitanju tamburaške uspješnice, prionuli snimanju pjesme Jedna tamburaška. Time su Lege još jednom dokazale kako i dalje, unatoč dosad snimljenim pjesmama koje odišu pravim pop zvukom, nisu odustali od svojih korijena, od svog slavonstva. Jedna tamburaška je poput mnogih pjesama Željka Lončarića, potencijalni tamburaški hit, pa su stoga Lege s njom nastupili na ovogodišnjem Županjskom festivalu tamburaške glazbe, gdje je pjesma odlično prihvaćena i od publike i od glazbenih stručnjaka. Svaki osvrt, pohvala i kritika svode se na zaključak kako je pjesma pogođen spoj izvrsnog teksta, odličnog aranžmana i načina na koji je Lege sviranjem i pjevanjem donose. Tamura mi
je i sve moje boli olakša. Kada zora sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. A noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Vrijeme neće stati, uzalud se borimo, samo uspomene mogu trajati. Hajde da noćas neke lijepe stvorimo, koje će nam dušu grijati. Hajde da noćas neke lijepe stvorimo, koje će nam uvijek dušu grijati. Tambura mi snagu daje i sve moje boli olakša. Kada zora sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška. Kada zora sviće, a noć prestaje, ostaje mi pjesma tamburaška.